Poštovani gledatelji, dobro večer. Ja sam Josipa Kruljac, vi gledate vijesti Mreže TV. Na današnji dan prije 2 godine, nešto prije 6 sati i 30 minuta, potres magnitude 5.0 po Richteru zatresao je područje Banovine. Bio je to uvod u niz potresa od kojih se najjači, jakosti 6.2 po Richteru, dogodio dan poslije i odnio 7 života, te za sobom ostavio veliku materijalnu štetu. 2 godine poslije obnovljena je tek 3. kuća na sisačkom području i to zahvaljujući općini Tisno, koja je to omogućila višečlanoj obitelji Telebar u Staroj Drenčini. 2 godine peteročlana obitelj Telebar iz Stare Drenčine živjela je u skučenom kontejneru, nakon što im je potres odnio sve. 2023. godinu dočekat će u novom toplom domu na staroj adresi. I evo, godinu dana trajala izgradnja. Želim zahvaliti svima koji su pomogli na bilo koji način da nam omoguće useljenje u naš novi dom. Puno, stvarno puno. Zahvalan sam svima koji su sudjelovali u ovoj akciji. Znači nam mnogo. Treba će se ovoga naučiti da ponovo imamo svoj dom. Da smo se maknuli iz kontejnerića. Nadam se da će i drugi to doživjeti, da će biti više ovakvih akcija. Još uvijek ima dobrih ljudi samo i treba skupiti, probuditi. Imate i malenog dječaka, kakva je njegova reakcija sada? Ovo veselje, stvarno veliko veselje. Život u kontejneru bio je izazovan. Na malom prostoru živjele su 4 odrasle osobe i 1 dijete. Bile su teške, jako teške u ovoj mobilnoj kućici, znači dok je bilo zima nam je bilo, kad je bilo vruće, nesnosivo je bilo. Snalazili smo se svakako. Obnova na Banovini ide izrazito sporo. 2 godine nakon potresa na sisačkom području obnovljeno je tek 3 kuće. Jednu kuću je država obnovila u naselju Sela za obitelj Kucko, jednu je obnovio grad Vrbovec zajedno sa okolnim općinama u gradskoj četvrti Galdovo i ovo je 3. Dakle, i zaista od srca zahvaljujem i starom načelniku i novom načelniku, ali i predsjedniku gradskog vijeća općine Tisno, jer bez njihove međusobne suradnje i koordinacije ne bi se niti tako lako donosile odluke. I ono što današnji naš ovaj susret i ova kuća dokazuju je da je za obnovu jedino potrebna dobra volja, koordinacija i odluka da nešto obnoviti. Kako bi pomogli ovoj peteročlanoj obitelji, općina Tisno uključila se u akciju Jedna općina, jedna kuća, koju je pokrenula općina Murter s ciljem da svaka općina obnovi jednu obiteljsku kuću na području pogođenom potresom. Sutra je godišnjica i nekako je satisfakcija mene i nas, kolega, svih koji smo radili na tome da se kuća danas predaje, da se montira namještaj i da zapravo od nove godine, od 1.1.2023. godine, ova obitelj ima potpuno novu kuću. Znači 370 donacije, znači plus tipa projektna dokumentacija je donirana, nadzor i rušenje, a ostalo smo sve mi, znači, iz svog proračuna namirili što je falo, znači i opremanje kuće i sve što je potrebno da obitelj useli. I evo, uspjeli smo da uselu praktički do Božića, što je bio cilj, odnosno evo, da novu godinu dočekaju u svom novom obnovljenom domu. Projekt izgradnje kuće koštao je nešto manje od 1.000.000 kuna, od čega je više od 350.000 kuna bilo donirano, a ostatak je osigurala općina Tisno. Mi smo odlučili umjesto novčane donacije dati radove niskogradnje, odnosno kako posjedujemo građevinsku mehanizaciju, mi smo ustupili rušenje i odvoz građevinskog materijala stare ruševne kuće prije izgradnje ove kuće. I na kraju čini mi se da ovo sve još rezultiralo i nekim prijateljstvom. Pa da, naravno. Uvijek u takvim stvarima se stvaraju nova prijateljstva i stara prijateljstva se produbljuju, naravno. Upravo se u nevoljama pravi prijatelju poznaju. Nažalost, zbog spore obnove i dalje u kontejnerskim naseljima u Sisku živi 200 ljudi, a mnogobrojne obitelji, unatoč tome što se nalaze na svojim adresama, i dalje nemaju siguran krov nad glavom. Uz to, obnova višestambenih zgrada nije ni na vidiku. Dokaz je to da bi bez volontera i dobrih ljudi obnova na Banovini bila još sporija.
Uoči druge obljetnice katastrofalnog potresa koji je pogodio područje Banovine, na Trgu hrvatskih branitelja u Petrinji konferenciju za novinare održali su članovi SDP-a. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin iz Petrinje je poručio kako 2 godine od potresa u Petrinji, Glini, Sisku te gotovo 3 godine od potresa u Zagrebu država nije pokazala da je dostojna svojih građana. Osjetili smo potrebu da na istoj lokaciji kao i lani progovorimo o istim problemima, poručila iz Petrinje gradonačelnica Siska s konferencije za novinare, na kojoj su sudjelovali i predsjednik SDP-a Peđa Grbin te zamjenica gradonačelnika Gline Branka Bakšić-Mitić. Što se tiče Siska, danas evo imamo primopredaju 3. kuće obnovljene na području grada Siska. 1 kuću je obnovila Republika Hrvatska, 1 kuću su obnovili donatori, dakle Vrbovec sa okolnim općinama i danas je 3. koju su obnovili općina Tisno i okolne općine. Mislim da ta brojka govori dovoljno o tome koliko smo zadovoljni sa obnovom i da obnova zapravo u Sisku još nije ni krenula. Najveći problem predstavljaju višestambene zgrade od kojih nijedna nije krenula u obnovu i za razliku od 20 zgrada koje se rade po Sisačko-moslavačkoj županiji, niti jedna se ne gradi u Sisku, rekla je Ikić Baniček. Kada pitamo odgovorne zašto je tome tako, njihov odgovor je zato što Sisak nije područje posebne državne skrbi. Ne znam koliko su tome zadovoljni ljudi koji su ostali bez stanova u gradu Sisku i koji žive u kontejnerskim naseljima i da li im je taj odgovor zadovoljavajući. 2 godine nakon potresa obnova se pretvorila u birokratiziranu kaljužu. Odgovorni sudionici u obnovi prebacuju odgovornost jedni na druge, pa tako Ministarstvo graditeljstva prebacuje odgovornost na Ured za obnovu, ovi iz Ureda za obnovu prebacuju odgovornost na Ministarstvo, a ljudi gledaju taj igrokaz i PR-ovske dakle, filmiće u kojima se oni hvale sa čak 6 obnovljenih kuća na području Sisačko-moslavačke županije. Zamjenica gradonačelnika Gline istakla je kako u Glini imaju 700 kontejnera te 2000 objekata sa crvenim i žutim naljepnicama. Međutim, u isto vrijeme mi imamo 480 stambenih jedinica u vlasništvu Republike Hrvatske koje imaju zelene i žute naljepnice. Pola tih objekata je prazno i šteta je što Središnji državni ured nije obnovio te objekte i smjestio ljude u stanove, u prazne kuće gdje je možda samo trebao popraviti se dimnjak ili neka sitnica da ljudi ne žive u kontejnerima. Podsjetila je kako je situacija u Glini malo bolja, zahvaljujući privatnim donacijama. Mi smo napravili preko 40 kuća, što zamjenskih drvenih, što montažnih, što zidanih, tako da je određen dio obitelji smješten u objekte koji su normalni za život. Imamo jako puno kontejnera još koji prokišnjavaju, imamo čak još i uredskih kontejnera, znači nešto ovdje ne štima. Ako je za 2 godine obnovljeno samo 6 kuća, to je sramota. Predsjednik SDP-a rekao je kako osjeća duboku ljudsku nelagodu i sram. Zato što smo ovdje na istom mjestu kao prije godinu dana, a nije se dogodilo gotovo ništa. Pomaci su jedva vidljivi. 2 godine od potresa ovdje, Petrinji, Glini, Sisku, gotovo 3 godine od potresa u Zagrebu, država je pokazala da nije dostojna svojih građana, da nije dostojna svojih ljudi, da nije dostojna svih onih koji su se, primjerice, u prvim danima, tjednima, mjesecima nakon potresa koji je pogodio ovaj kraj, pokazali ogromna srca, koji su pohrlili ovdje pomoći, koji su ostavili sve svoje probleme, sve svoje potrebe, sve svoje poslove, sve svoje obveze da bi došli tu i pomogli onima kojima je u tom trenutku trebala najveća pomoć. A onda kada je država to preuzela, dogodilo se ovo što možete vidjeti oko sebe ako pogledate u bilo kojem smjeru. Grbin je dodao kako se vidi neuspjeh koji se nije trebao dogoditi, te kako se stvari ne miču s mrtve točke. Zašto? Zato što oni koji bi trebali organizirati ovaj posao, to nisu u stanju. Mi imamo 3 tijela koja se bave obnovom. Imamo Središnji državni ured, imamo fond, imamo ministarstvo. Komunikacija među njima je nikakva. Umjesto da se čitav posao stavio pod jedan krov, gdje se točno zna tko je odgovoran za što, mi imamo birokratski rat,
i ono što je Kristina, nažalost, odlično opisala, birokratsku kaljužu. Realnost koju ljudi ovog kraja nisu zaslužili. Zaključio je kako je i ova konferencija za novinare tu, da ljudi u Hrvatskoj vide kako je ova država i ova vlast iznevjerila svoje građane, i to one kojima je njena potpora i njena pomoć bila najpotrebnija. Bjelovarski gradski vijećnici uskoro bi trebali raspravljati o jednom od najvećih projekata u povijesti grada Bjelovara. Riječ je naravno o projektu toplica koje bi se trebale graditi u Velikom Korenovu. Već neko vrijeme najveći interes bjelovarske javnosti zaokuplja projekt toplica. Riječ je o jednom od najvećih projekata u povijesti grada Bjelovara koji bi uskoro trebao početi s realizacijom. Upravo o tom projektu raspravljat će se idućeg mjeseca na tematskoj sjednici gradskog vijeća, na kojoj bi vijećnici trebali dati zeleno svjetlo za prijavu gradnje toplica na nacionalni plan oporavka i otpornosti. Bjelovarske toplice su isplative, bila je određena bojazan s obzirom na dizanje kamata, s obzirom na dizanje cijena struje, s obzirom na ludovanje i eksploziju građevinskog materijala. Dakle, po najgorim varijantama koje imamo, Bjelovarske toplice su usprkos svemu tome isplativ projekt. Imat ćemo, sad trebamo pustiti sve naše stručnjake da, koji rade s nama, da pripreme projekt, da izbruse sve ovo što su mukotrpno radili zadnjih mjeseci i po dana. Dodao je gradonačelnik Hrebak i kako toplice imaju veliku šansu proći na natječaju Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Za sad i taj projekt ide u dobrom smjeru, s tim da nemojte očekivati, vidite, nisam najavio to za sljedeću godinu, razlog je vrlo jednostavan, ako će se do 3.2. biti moguće prijave, dakle sigurno 5-6 mjeseci će trajati evaluacija tih prijava. Dakle, teško da ćemo to moći započeti u sljedećoj godini, kao što sam ja očekivao da će bi se to moglo dogoditi, jer vidjet ćemo kako, kojim tempom će ići i u kojem trenutku ćemo mi u biti dobiti pozitivan ili negativan odgovor. U svakom slučaju imamo velika očekivanja i mislim da će to biti još jedan projekt koji će definitivno promijeniti Bjelovar. Iako se govorilo kako će bjelovarske toplice koštati oko 250 milijuna kuna, zbog cijena energenata i građevinskih radova, može se očekivati da će cijena gradnje u konačnici biti puno veća. No postoji manevarski prostor za moguće potrebno zaduženje grada u realizaciji projekta. Ima određenih koji nas napadaju kao da je nešto grad posebno zadužen. Ne, nije. Kad usporedite gradskih 37 milijuna neno sa županijskih 500 milijuna, mislim da s tim da grad ima sad rekordan za sljedeću godinu, očekujemo 120 milijuna kuna izvornog prihoda, županijskih je 50. Realno svaki grad gleda samo izvorne prihode. To su oni prihodi s kojima možete manevrirati. 120 milijuna kuna je puno, s obzirom da nema prireza u njima. A kad smo preuzeli grad, bilo je negdje oko 60. Tako da duplirali smo izvorne prihode. Zato vam se ja ne bojim tog kredita, ne bojim se niti zaduživanja kad se zadužuješ za 1 kunu da bi povukao 4 kune. Podsjetimo, grad Bjelovar će iduće godine imati rekordan proračun u iznosu od 386 milijuna kuna. Odnosno 50 milijuna eura. Vrijeme za kratke vijesti. Zagrebački holding povećava materijalna prava radnika. Podsjetimo, tijekom intenzivnih pregovora u proteklih mjesec dana sa socijalnim partnerima, uprava Zagrebačkog holdinga nije postigla dogovor, a sada je donijela više odluka kojima se unaprjeđuju materijalna prava radnika holdinga. Tako će investirati od siječnja iznos od 46 milijuna i 500 tisuća kuna na godišnjoj razini, što predstavlja rast od 7,67% godišnje bruto mase plaća i neoporezivih isplata. Uz to, tijekom 2023. godine će dodatnih 13 milijuna i 500 tisuća kuna biti usmjereno na usklađivanje plaća radnika koji rade iste poslove unutar neke organizacijske jedinice ili poslove iste složenosti u različitim podružnicama. Na ovaj način, a uzimajući u obzir i povećanje toplog obroka u 4. kvartalu ove godine, prosječni rast mjesečne neto plaće za siječanj kreće se između 707 kuna, odnosno 13,67%, za komunalne radnike i 560 kuna, to jest 5% za radnike u višim kategorijama složenosti poslova. Uprava je svim radnicima isplatila i dodatnu prigodnu blagdansku nagradu u neto iznosu od 500 kuna, uz već ranije isplaćenu božićnicu od 1250 kuna.
Na stranicama društvene mreže Sisački komunalac objavio je nove cijene parkiranja koje na snagu stupaju s prvim danom nove godine. Tako od 1. siječnja 2023. godine cijena sata parkiranja u Sisku u prvoj zoni poskupljuje sa 0,40 eura, odnosno 3 kune, na 0,80 eura ili 6 kuna. Cijena parkiranja u drugoj zoni ostaje ista kao i do sada. Osim cijene parkiranja u centru grada, poskupljuju i cijene mjesečnih parkirališnih karata u prvoj zoni. Fizičke osobe će umjesto dosadašnjih 200 kuna ili 26,54 eura plaćati 33 eura, dok će pravne osobe umjesto 300 kuna ili 39,82 eura plaćati 50 eura. Cijene mjesečnih parkirališnih karata u drugoj zoni, kao i cijene povlaštenih parkirališnih karata, ostaju iste. U Zoološki vrt grada Zagreba, ravno iz Njemačke, stigao je sabljorogi Oryx. Sabljorogi Oryxi naseljavali su stepe, pustinje i polupustinje Sjeverne Afrike. Nakon što je vrsta izumrla u prirodi, životinje su se nastavile uzgajati u zoološkim vrtovima i prirodnim rezervatima. U Zoološkom vrtu grada Zagreba ističu kako im je primarni cilj osigurati sudjelovanje u uzgojnom programu. Žele doprinijeti očuvanju ove vrste i njihovu povratku u nacionalne parkove diljem Sjeverne Afrike. Zoološki vrt grada Zagreba postao je bogatiji za novog člana stada sabljorogih oriksa. Sabljorogi oriksi naseljavali su stepe, pustinje i polupustinje Sjeverne Afrike. Nakon što je vrsta izumrla u prirodi, životinje su se nastavile uzgajati u zoološkim vrtovima i prirodnim rezervatima. Nakon dugo godina što su ženke sabljorogih oriksa u Zagrebačkom zoološkom vrtu bile same, bez mužjaka, stigao nam je mladi mužjak iz zoološkog vrta u Leipzigu, trogodišnji Max, i to je naravno znak da možemo nastaviti sa uzgojnim programom, sa razmnožavanjem ove vrste koja je nažalost već nekoliko desetljeća izumrla u prirodi. Sabljorogi oriksi cijeli svoj život nose rogove koji su šuplji te rastu kako raste i sama životinja. Specifična je činjenica da te rogove imaju oba spola, i mužjaci i ženke. Ne čudi stoga da i brojni brendovi nose ime po ovim gracioznim životinjama. Odlučili smo nazvati upravo po ovim životinjama iz razloga što su to brze, elegantne antilope, pa eto, tako su naše Oryx djelatnosti dobile nazive. I onda nam je nekako bilo logično, ne znam sa točno koje godine smo postali sponzori, ali vrlo brzo nakon tog našeg rebrandinga smo kontaktirali Zoološki vrt i postali sponzori, jer nam je to bilo logično, i evo, stvarno smo sada već dugogodišnji sponzori. U Zoološkom vrtu grada Zagreba ističu kako im je primarni cilj osigurati sudjelovanje u uzgojnom programu. Žele doprinijeti očuvanju ove vrste i njihovu povratku u nacionalne parkove diljem Sjeverne Afrike. Otkuda je nažalost izumrla? Zbog krivolova, pretjeranog izlovljavanja, širenja poljoprivrede. Najveći problem je u biti bila kompeticija sa domaćim životinjama, jer u tim područjima voda, hrana su izuzetno oskudni, tako da sve brojnije stanovništvo je odlučilo zauzeti takve resurse upravo za domaće životinje. Ženke sabljorogog oriksa gravidne su oko 8,5 mjeseci, a prvih tjedan dana same podižu svoje mlade koji na svijet dolaze teški između 9 i 15 kilograma. Vrlo brzo počnu se hraniti travom, biljem, sočnim korijenjem, voćem i povrćem, a ako su u prirodi, izbjegavaju grabežljivce, lavove, leoparde i hijene. Hrvatska muška vaterpolo reprezentacija okupila se na pripremama u Zagrebu, što je ujedno i prvo okupljanje reprezentacije nakon europskog prvenstva. Odradili su jutarnji trening na unutarnjim bazenima Mladost, i to uoči današnje prijateljske utakmice s Crnom Gorom, a koja služi, kao i ove pripreme, za uigravanje za svjetski kup. Barakude su iskoristili pauzu od klupske sezone i okupili se na pripremama u Zagrebu od 27. do 29. prosinca. Ovo je ujedno i prvo okupljanje muške hrvatske vaterpolo reprezentacije nakon osvojenog zlata na europskom prvenstvu. Imali smo stvarno jedno divno europsko prvenstvo, divno iskustvo s Paladijumu, kakav vaterpolo stvarno nikad nije
uživao takav status u medijima i u javnosti ta dva tjedna kako je bilo u Splitu i ništa. Ja sam rekao više puta da se trebate svim tim ljudima koji su tamo došli bodrili na zahvalit, tako da ovim putem se još jednom zahvaljujem i ništa, evo mi već razmišljamo o nekim novim natjecanjima, nekim novim obvezama, tako da evo počevši od sad ovo prvo kupljenje nakon Europskog prvenstva, fokusirani smo već na to svjetsko prvenstvo koje nas čeka ovo ljeto u Fukuoki. U 17 odabranih igrača kao sparing partner u Zagreb je doputovala i crnogorska reprezentacija s kojom će Barakude večeras odigrati i službenu prijateljsku utakmicu. Male su razlike u sastavu, Loren Fatović je zbog bolesti izostao sa ovih priprema, isto tako smo bez Vrlića koji zbog obiteljskih obaveza nije mogao doći na ove pripreme, prema tome manje više to je isti sastav. Žuvela ne participira, malo je ozlijeđen, međutim manje više radi se svi igračima koji su prošli veći dio priprema s nama. Novina je jedino Grgurević koji je prvi put u sastavu reprezentacije. Godina 2023. bit će izazovna za hrvatske vaterpoliste, jer uz to što je predolimpijska imat će i svjetsko i europsko prvenstvo. Mislim da to obaveza Hrvatske da uvijek ide da puca najviše. Što se tiče motivacije igrača, teško je reći s obzirom da su klubska natjecanja u punom jeku i da su sad u principu sav raspored jako gust. Igrači igraju praktički srijeda, subota, po nekoliko utakmica tjedno i ajmo više ovo smo zamislili kao nekakav team building da se ponovo vide, da napravimo nekakve predpripreme za ono što slijedi. Koliko nam je već prva prilika za kvalificirati se na olimpijadu i voljeli bi kada bi daćemo sve od sebe kako bi to odmah ostvarili i cijeli fokus naš je trenutno na tome, a nakon što to prođe onda ćemo misliti o ovim drugim prvenstvima jer stvarno evo zgusnut je raspored. Ja mislim da nikad nije bio ovako kao što je sada, da imamo i svjetsko i europsko i opet svjetsko i to sve u sezoni kada dolaze olimpijske igre, tako da malo stvarno je naporno i bit će teško, međutim smatram da ćemo biti spremni kao što smo bili u Splitu. Nakon ovog okupljanja slijedi još jedno kratko okupljanje u Budimpešti početkom 2023. godine. A ako želite uživati u vaterpolu, prijateljska utakmica s Crnom Gorom je večeras u 20 sati i 30 minuta na zagrebačkim unutarnjim bazenima Mladost, te je ulaz za posjetitelje besplatan. Ovom sportskom pričom završavamo današnje vijesti. Podsjećam vas na našu bogatu srijedu. U 20 sati i 5 minuta u mreži politike, nakon toga Sportafon i u 22 sata i 5 minuta emisija Metropola. A sad je vrijeme za vremensku prognozu. Želim vam ugodan ostatak večeri uz naš program.